Gledajte, to je jedna frustrirajuća, žalosna situacija na tragu. Nažalost, moram konstatirati sve očekivano. Apsolutno, dakle, ja evo s ovog mjesta poručujem i garantiram svime što mogu. To je nemoguća misija. Znači, svi mi koji smo u tom poslu, dakle, u izvršnoj vlasti, obavljamo takve poslove, koji znamo što su zahtjevi za nadoknadom sredstava, ovo u konkretnoj ovoj situaciji znači da u protekla 4 mjeseca takozvanih ZNS-ova mora biti u razini 1 milijardu mjesečno. 1 milijarda mjesečno u građevinskoj operativi. Zamislite koliki je to broj projekata, koliki je to broj dizalica kojih ne vidimo u prostoru. To naprosto, ta građevinska operativa u Hrvatskoj ne postoji. Znači, ja vam danas sasvim odgovorno kažem, to je nemoguće da se dogodi, jer nažalost te operative nema, ne vidimo ta gradilišta, ne vidimo te dizalice, tako da je to nažalost priča za malu djecu, jednako kako je i cijela logika te stvari. Dakle, radi se o Fondu za solidarnost koji je otprilike onako jednostavnim riječnikom postavljena situacija na sljedeći način. Dogodila vam se katastrofa, tražite solidarnost od nekakve šire zajednice, da, pomoćemo vam, jer vam je to nužno, jer vam je to potrebno. Imate nekakav razuman rok od 18 mjeseci da reagirate i potrošite u ovom slučaju 1 milijardu eura. Nema tu ali nego već, dakle, vapite za sredstvima i da, daćemo vam naše sredstva da vam pomognemo solidarno, kako kaže naziv fonda. Tu nema petljanja. Nažalost, ovo je modus operandi hrvatske vlade, petljanje, zavlačenje, nema konkretnih slučajeva, nema odgovornosti. Dakle, ajmo mi šušuriti, ajmo mi pokušati marketinški, izvučemo to već nekako kao i uvijek, međutim, u konačnici opet cijenu će plaćati hrvatski građani. Po meni ovo je jedna čista situacija gdje smo imali nešto na stolu, nažalost, zbog svoje nesposobnosti to nismo bili u stanju realizirati. I tko nam je kriv? Ne možemo okrivljavati nikog drugog nego sami sebe.